Znači, kada pritisnemo tipku A, program, ako je temperatura veća ili jednaka 20 i ako je temperatura manja ili jednaka 30, program će nam pokazati da je dobro, to je kvačicu, a ako nije pokazat će nam X. Amo vidi. Znači na samoj granici 30 stupnjeva. Super. Evo stavljamo senzor kako bi izmjerili vlažnost i vlažnost zemlje je nedovoljna. Zato ćemo... Koliko? 3%? 3%. Dobro. Sada ćemo uliti vode. Dovoljno. Sad ćemo pričekati. Nakon što smo dolili vodu, ćemo izmjeriti promet. I vlažnost se poboljšava, sad ima više vlažnosti.